Startala je utrka na 3000 metara, ide proglašenje na 3000 metara za žene, za mlađe seniorke. Zoran Žinić, trener Alpsko Gopane Rijeka, podijelit će medalje Hrvatskog alpinskog saveza. Na treće mjesto i bronzanu medalju sa 10:25:66 Zagreb osvojila je Mia Amber-Belić. Osobni rekord u dvorani, a osobni rekord trčala je druga Svetlana za Dinamo Zrinjevac, 10:25:08 Tona Brzović. Prvo mjesto zlatna medalja, mlađa seniorska prvakinja Hrvatske, članica Kvarnera, Koni Dubrović, osobni rekord 10:14:08. Čestitke Koni Dori Mi. A u tijeku utrka na 3000 metara, nakon toga ostale su nam još štafete u 19:15, mlađi seniori, 19:35, mlađi seniori. Još čekamo evo rezultate skoka u dalj. Hey, up, boys, up, up.
koja vodi, drugi je Hasanbegović, treći Vuković Domagoj za Žuberak, četvrti Salopek. Ostale su nam još pakete, 8, 56, 58.